Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Srca Europe Plus. Ovoga puta razgovarat ćemo, među ostalim, o Mediteranskom sajmu u Briselu, na kojem će se predstaviti i hrvatski proizvodi i poduzetnici, koje je pozvala hrvatska zastupnica Marijana Petir, koju lijepo pozdravljam kao i njezine i naše današnje goste, a to su Vedran Kraljević, organizator Mediteranskog sajma, zatim Bože novaković iz zadružnog saveza dalmacije te antu reljanovića proizvođača drniškog pršuta dobrodošli u brisel dobrodošli u europski parlament i dobrodošli u našu emisiju hvala, hvala. gospođo petir kao vrlo ste aktivna članica odbora za poljoprivredu, a Mediteranski sajam je još jedna prilika ukazati na mnoga otvorena pitanja i probleme, ali i na prilike koje Hrvatska i njezini proizvođači iz tog područja imaju u ove četiri godine članstvo u EU. Zašto je važan ovaj Mediteranski sajam i imali tamo proizvoda koju mogu, koji mogu konkurirati na europskoj razini? A prije svega, Mediteranski sajam se održava godinama u Dubrovniku. Ja sam željela 15. jubilarni koji će biti sljedeće godine u Ožujku najaviti upravo ovdje u Briselu i predstaviti naše autohtone tradicionalne seljačke proizvode koji imaju i oznaku izvornosti i koji imaju oznaku e, zaštićenog geografskog e, porijekla. Tako da mi je jako drago da u stvari, evo, nakon svih onih predstavljanja koje sam organizirala, sad ćemo imati priliku e, nekako upoznati se sa okusima mirisima, hranom i vinima koje dolaze iz Južne Dalmacije i u suradnji sa gospodinom Kraljevićem, Zadruženim savezom Dalmacije, gospodinom Reljanovićem koji je naš poznati proizvođač drniškog pršuta koji također ima svoju zaštitu oznake geografskog porijekla i mnogim drugim proizvođačima pokušat ćemo danas u stvari predstaviti ono najbolje što hrvatska ima i na što smo doista ponosni upravo u tim autohtonim seljačkim proizvodima koji imaju oznaku izvornosti i oznaku zaštite i leži naš potencijal jer hrvatska ne može konkurirati drugim zemljama sa kvantitetom ali može sa kvalitetom i obzirom da sam isprobala specijalitete i drugih država članica i bi bila na gotovo svim kontinentima mogu reći da je hrvatski proizvod daleko najbolji i najukusniji i da ga stvarno trebamo što više promovirati, što više gurati prema naprijed i nadam se da će oni naći svoje mjesto u okviru trgovinskih sporazuma koje Evropska unija sklapa sa e, drugim e, zemljama jer do sad nažalost niti jedan hrvatski zaštićeni proizvod nije na tom popisu tako da sam u komunikaciji sa europskom komisijom zatražila da se to promijeni i očekujem da naša vlada također tu uloži malo veće napore Gospodine Kraljević, organizator ste 15. mediteranskog sajma. Možete ukratko otpisati o čemu se radi i koji je cilj tog sajma? Pa gledajte, priča je krenula se puno ranije, prije 30. godina. Kad sam počeo sa zdravom prehranom, konkretno otvorio sam prvi specializirani dućan u Republici Hrvatskoj. Tako da je uvijek ta ljubav bršutna, evo već traje 30 godina. Pre rano je doduše duše to još bilo. E, od onda, onda pa do danas ta svijest se strahovito e, razvila kod ljudi i sve se više prakticira i ljudi su sve više određeni prema to, takvim proizvodima. A što nas, konkretno i mene osobno u tom projektu, zanima da razvijamo poduzetništvo u tom pravcu. Kad smo počeli prije, znači, 15. godina, samo tri ekološka proizvođača je recertificirana. Naravno, su bila u Republici Hrvatskoj, danas ih ima, ja mislim, pa čak preko 3000. OPG ovo uopće nije bilo. Tek je to počelo, znate, takvi vid organizacije obiteljskih ovih, jel obiteljskog tipa. A sad ih ima na desetke tisuća. Podijelili smo ga tematski na nekakve tri skupine iz razloga da i te ciljeve posložimo tako da u, u, prezentacija samih proizvoda nije ta neka je osnovna djelatnost ali e, paralelno su tu i radionice e, predavanja razna i naravno organiziramo i kongrese, pa imali smo na svjetski dan voda, kongres o vodama Republike Hrvatske i šire i u ovim e, zemljama koji su naši susjedi, s obzirom da se dotiču nas, pa onda i ih i njih treba educirati ili de facto uvozimo, e, nažalost, dosta toga što devastira, i, a voda znamo da je dragocjena i da će, e, e, to je resurs bez kojeg se ne može. Onaj, onda, naravno, imali smo i konferenciju zaštite ekosustava Mediterana. Nekoliko knjiga smo već izdali na tu temu, tako kao ja, jedan vrijedan dokument već postoji i onaj to posebno veseli i ukazivali smo na neke probleme. Isto smo tako uh, Dubrašku, županiju proglasili GMO free županijom, pa onda je to išlo dalje. Tako da je sad danas uh, cijela Hrvatska, što posebno veseli naravno i Marijanu, ona je to aktivno radila dugo godina. Uh, Takav, i jedan čitav, veliki... aktivnosti, tako Je, tako godina. I veliki dio europskih zemalja su prihvatili takvu jednu orijentaciju, ali ja bih ovdje posebno istaknuo da ipak ljudi znaju da evo već 30 godina ta priča traje i da smo mi tekako u trendu, ja mislim i, i prvi među kojima smo pokrenuli sve to skupa Zahvaljujem gospodine Kraljević. S nama je i gospodin Novaković iz Zadružnog saveza Dalmacije. Vi pomažete svojim članicama u plasmanu proizvoda na tržište, što nije nevažno kada znamo da je to danas gotovo najveći problem za poljoprivrednike. Što vi očekujete od ovog posjeta Briselu? i povezivanja sa europskim partnerima? Pa evo, najprije da vas ispravim, Zadružni sad Dalmacije neprofitna organizacija koja pomažu ne samo članicama, već svim ostalim zadrugama na području Dalmacije, ali svim ostalim poljoprivrednicima s područja Dalmacije i ostalima koji zatraže te usluge putem različitih pravnih poslovnih savjeta, marketničkih savjeta i slično, a usto organiziramo i dvije međunarodne manifestacije kojima promoviramo u biti najglavnije poljoprivredne djelatnosti Dalmacije, to su maslinarstvo, uljarstvo i vinogradarstvo i vinarstvo, dakle nošnjak i sabatinu. Što se tiče drugog dijela pitanja, pa očekujem prije svega razvoj nekog prijateljstva. Očekujem da ćemo razviti identitet naših proizvoda, dakle i proširiti ga van granica lijepe naše, da će proizvod biti prepoznati i da će svakako da ćemo uskoro uspostiti nekakve distributivne kanale. Zahvaljujem. S nama je gospodin Reljanović. Vi dostojno predstavljate Hrvatsku kao jedan od sudionika na Mediteranskom sajmu i ovdje u Briselu s vašim drniškim pršutom. Danas je ovako lijepo u vašoj drniškoj nošnji. A radi se o, kod vašeg pršuta o ne bilo kakvom pršutu, jer se možete pohvaliti kandidaturom za Guinnessovu knjigu rekorda, zar ne? Da, radili smo na tome da uzgojimo tu svinju znači na selu, da potičemo razvoj hrvatskog sela i da se što manje te sirovine lošije kvalitete uvozi, jer mi imamo produženi tov. Ta svinja je uzgojena na gospodarstvu Ferbežara, imala je 450 kilograma i napravili smo pršut od 22,5 kila nakon tri godine. Slušenja. I od, od kuda dolaze vaše svinje, gdje ih nabavljate i kako se povezujete sa proizvođačima svinjskog mesa? Jednostavno imamo svoj uzgoj, ono što ne možemo uzgojiti, što nam zafali, uzmamo znači, u Slavoniji, znači, na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima s kojima napravimo ugovor i to je bilo... To je to. I za kraj pitanje, koliko su naši proizvođači, OPG-ovi, zadruge i drugi poljoprivrednici, pa uzmimo i naše ribare, spremni širiti se i platira, plasirati se još više svoje proizvode i usluge na tržište Europske unije, odnosno jesmo li i do sada dobro iskoristili članstvo Hrvatskoj Europskoj uniji i koje su vaše, zapravo, želje za budućnost, posebno u smislu podrške možda vlade Republike Hrvatske. Počnimo s vama, gospodine Reljanović. Evo, mi imamo želje da se, da se širimo u proizvodnji, da potičemo i druge da uzgaju da kao kooperanti rade za prošutare, da prošutare same potaknemo, da jedan dio od sirovine on niko ne može zabraniti u uvoz i, i nema te namjere, ali niko ne može ni dokazati da hrvatska sirovina je jedna od bolji u svijetu. Da neka roba koja se doveze iz Kine ne može konkurirati ne prije dok se odsari, ni, dok dođe, dok sve. Kod nas u bilo kojem dijelu Hrvatske ona je za dva sata može doći. Znači, prednost je u kvaliteti i sirovini i svježnosti proizvoda. I blizine tržišta. I, tako je. Gospođo Petir, vaša završna pri kraju smo emisije pa prije svega ja mislim da trebamo iskoristiti potencijal koji imamo na način da zaštitimo domaću proizvodnju da kroz mjere propisane kvalitete hrane na neki način smanjimo uvoz, a povećamo potražnju za domaćim proizvodima, da osiguramo barem 50% hrvatskih domaćih proizvoda na policama supermarketa. Mislim da je to moguće ako mogu Mađarska, Belgija, Francuska, Rumunjska, zašto ne bi mogla Hrvatska, samo je potrebna politička volja. I smatram da trebamo konačno sa riječi prečna dijela i povezati zelenu i plavu njivu, tako da se stimulira one vlasnike restorana i hotela koji će domaći hrvatski seljački proizvod nuditi svojim gostima ili sa dodatnom zvjezdicom ili sa, ako je riječ o seoskom turizmu, ili sa dodatnim suncokretom da se naravno i razmotri smanjenje PDVA na hranu, ali i PDV, smanjenje PDVA na ugostiteljske usluge za one koji će upravo željeti napraviti tu jednu sinergiju između poljoprivrednih proizvođača i turista na način da budu poveznice i da nude ono što je hrvatsko, ono što je domaće, što je kvalitetno i što je po mom mišljenju najbolje. Nadajmo se da će se sa riječi preći na dijela i ovim riječima stigli smo do kraja naše današnje emisije Srca Europe Plus. Zahvaljujem na pozornosti vama i dolasku u studio našim današnjim gostima. A to su bili Hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir, Vedran Kraljević, organizator Mediteranskog sajma, Božo Novaković iz Zadružnog saveza Dalmacije, te Ante Reljanović, proizvođač Drniškog pršuta. Ja sam Alen Legović. Do skorog javljanja u novom izdanju iz srca Europe. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.